Predsjednik zamjera aktualnom što je organizirao primanje za Markača i Gotovinu, te pozvao generale koje on prije 12 godina prisilno umirovio. Josipović odgovara kako po tom kriteriju onda nije trebao primiti ni Gotovinu. Prije nešto manje od mjesec dana oslobođeni su generali Gotovina i Markač. Njima u čast predsjednik Ivo Josipović organizirao je primanje na kojem je okupio vojni vrh. Pozvao i generale koje je prije 12 godina prisilno umirovio Stjepan Mesić. On se zbog toga naljutio. Ja nikada ne bi pozvao umirovljene generale koji su ovim pamfletom išli praktično protiv sustava. Posebno još i uniformama da dođu na takav jedan prijem. Josipović u svom postupku ne vidi ništa loše. To je bila prigoda u kojoj smo se sjetili Domovinskog rata. Ti ljudi su značili u Domovinskom ratu. Ostalom, predsjednik Mesić je bio umirovio generala Gotovinu. Da li je to značilo da i njega ne bi trebao primiti? Mesić